to vrlo lako. Znači, mi ćemo biti jedina bolnica u Hrvatskoj koja ima takvu plažu, tako lijepa i tako visoko razine sigurnosti. Pacijenti će moći vršiti terapije, balneoterapiju i plivati u totalnoj sigurnosti. Svaki pacijent koji ima neki stupanj, bilo kakav stupanj invaliditeta, nizak ili visok, on želi uživati u svom životu i želi biti siguran. I mi ćemo njima to pružati. Drugo, sama činjenica da smo jedino Hrvatska što imaju takvu plažu, će garantira veliki priliv pacijenata, s time veliki priliv novca i s time konačno i obnova bolnice.